Tijekom duge prošlosti, naša Zagrebačka katedrala više puta stradavala u prirodnim nepogodama, poput potresa, u požarima ili ratnim djelovanjima. Nakon njih bi se redovito obnavljala i dograđivala. Današnji izgled dobila je početkom 20. stoljeća. Počeci katedrale sežu u 12. stoljeće i u uskoj su vezi s počecima samoga Zagreba. Ubrzo, nakon osnutka biskupije u Zagrebu, oko 1094. godine, počelo se i s izgradnjom katedrale. Radovi su trajali dugo. Završena je i posvećena u nazočnosti samog kralja Andrije II. Tek 1217. godine. Njezin tadašnji izgled poznat nam je zahvaljujući sačuvanom pečatnjaku zagrebačkog kaptola iz 1297. Zanimljivo je da je kao i današnja imala dva zvonika. Stradala je u požaru koju su zapalili Tatari u svojem prolasku kroz Zagreb nedugo nakon njezina dovršetka. Obnovu teško oštećene katedrale počeo je biskup Timotej, pa njezin novi oblik neki nazivaju i Timotejeva katedrala. 21. travnja 1275. godine u njezinoj je sakristiji posvećen oltar svetog Petra i Pavla. Dovršena je oko 1510. godine. U riznici katedrale nalaze se sačuvane dragocjenosti iz tog razdoblja poput crkvenog ruha, posuđa, rukopisnih knjiga, relikvijara i ostalih obrednih predmeta. Njezini su ostaci danas vidljivi u istočnom dijelu katedrale, kao i sakristiji smještenoj uz njezin sjeverni zid. Sačuvane slike na svodovima i zidu sakristije naslikane su u drugoj polovici 13. stoljeća i najstarije su u sjevernoj Hrvatskoj. Sredinom 15. stoljeća katedrala je ponovno bila teško oštećena i onesposobljena za bogoslužje. Obnovio ju je biskup Oswald Tuz. Kako se tada bližila i opasnost od Osmanlija, utvrdama je bio osiguran i cijeli kaptol. Opasnost je rasla, pa su bedemi postajali sve konkretniji. Dovršio ih je Toma Bakač Erdedi. Tijekom 17. stoljeća katedralu su zahvatila dva velika požara u kojima je izgorilo krovište, rastopila se zvona i srušio dio svoda. U obnovi koja je tada slijedila, katedrala je dobila renesansni zvonik koji je ujedno bio i promatračnica. Veliki potres 1880. godine srušio je njezine svodove, zdrobio oltare, probio pod i oštetio zvonik. Obnovu je tada osmislio i vodio graditelj Herman Bole. Srušio je dio bedema oko nje, dao joj dva visoka zvonika i današnji izgled.